Poslovnika. Zahvaljujem se. Zahvaljujem se i javljam se zapravo, evo da se ispričam jer sam zaista ne samo povrijedila Poslovnik, ja sam povrijedila HDZ-ovsku Božju riječ. Spomenula sam AP-a, spomenula sam korupciju, spomenula sam poruke, spomenula sam u kontekstu pljačke koja je bila i u kontekstu pljačke koja nas čeka. Evo ja se ispričavam jer AP je rekao da nije tema. Tako da sam povrijedila i Poslovnik Sabora, povrijedila sam riječ predsjednika Vlade, duboko se ispričavam. Kolegice Benčić, to što ste patetični neće vas osloboditi od opomene, nije vam niko prigovorio, održali ste svoje izlaganje kao i ostalih 12 zastupnika, pa ovo sad što govorite isto tako bio jedan pamfletić. Kolega Totgergeli, imate potrebe za povredu Poslovnika? Izvolite. Hvala predsjedniče. Povrijeđen je članak 238. Pa kolegica Benčić je zaboravila reći građanima uz sve što je već govorila da ako slučajno imaju smeće ispred svoje kuće ne zovu više gradonačelnika Tomaševića, nek sad pozovu nju da ona makne to smeće ispred njihove kuće. Dobro, to je ideja, ali dobivate opomenu jer to je isto povreda Poslovnika. Kolegice Benčić, evo idete i vi opet s povredom Poslovnika, izvolite. Pa evo da zaslužim još jednu opomenu. Nema te komunalne usluge na svijetu, nema tih radnika koji bi makli smeće odavde i iz vaše stranke. Nema. Dobivate drugu opomenu kolegice Benčić, to je bila replika. Kolega Zekanović, povreda Poslovnika. Poštovani predsjedniče, 238. Evo danas mi je fantastično gledati i slušati kolegicu Benčić kako angažirano napada vladajuću većinu. A jučer, podsjetit ću je da je jučer bila iznimno neangažirana kada je trebala napasti svog potencijalnog koalicijskog partnera Božu Petrova i razvaliti ga radi najveće korupcijske afere u povijesti Hrvatske, to je arbitraža u kojom je Božo Petrov oštetio Hrvatsku državu za 2 milijarde kuna. Jučer mu je nabacivala loptice. To hrvatska javnost mora znati. Kolega Zekanović, i ovo je povreda Poslovnika s vaše strane, dobivate i vi opomenu. Ovim smo došli do kraja sa iznošenjem stajališta. Sada